To je Vojvoda. A hoćete li u klasteru mediteranskih udruga? To mi slučaj spomenuo. Možemo, ja bih evo još jedanput se zahvaljujem županu i predsjedniku skupštine na ovom prijemu. Mi iskoristimo priliku da izvijestimo i o određenim stvarima koje smo za ovih godinu dana radili i o nekim planovima za budućnost. Ja bih ovdje još samo napomenuo, a to mi smo u početku rekli, alkarsko društvo broji 18 djelatnika koji su redovito zaposleni, a uprava Viteškog alkarskog društva to su volonteri bez ikakvih primanja. Ti naši 18 djelatnika je zaposleno prvenstveno u muzeju Sinjske alke, gdje se možemo pohvaliti da je taj muzej jedan od najposjećenijih muzeja u Hrvatskoj i jako dobro radi i na to smo ponosni. I jedan dio djelatnika je u alkarskoj ergeli. Mislimo da kojugojstvo i tu našu ergelu možemo još uz pomoć turističke zajednice bolje promovirati, jer to je jedna priča koja može biti vrlo interesantna ne samo za alkarsko društvo, nego i za Cetinsku krajinu i za županiju, jer našu ergelu tu je i aerodrom Sinjski sportski, dakle puno mogućnosti za razvoj određenih turističkih ponuda. Mi često govorimo u Sinju da mi imamo Cetinu, rijeku Cetinu koja prolazi kroz Sinj, a većina ljudi iz Sinja uopće nije ni svjesna da to bogatstvo je isto dio Sinja kojeg mi jako slabo i malo koristimo. Ja se nadam da ćemo u budućnosti puno više koristiti te blagodati u smislu neke turističke ponude i promocije našeg kraja. U današnjem svijetu te uske povezanosti, ja sam malo prije govorio o kontaktima sa Sardinijom koja ima 1.700.000 stanovnika, koja je vrlo blizu, puno bliža nego što je nama u početku izgledalo. Tako bi usporedio i da Sinj više nije nekako udaljena destinacija za ljude iz Splita, nego je to u biti predgrađe Splita, još kad se malo cestovno bolje povežemo. Dakle, to će biti dnevna jedna komunikacija koja mora biti puno bolja nego što je bila do sada. Što se tiče, kažem, ovih promocija, alkarsko društvo je zadnjih godina išlo u internacionalizaciju ove naše priče. Mislim da tu se ide jedna uspješna priča. Već sam spomenuo da smo imali i Grčku, i Italiju, i Mađarsku, Švicarsku, još se nadamo iduće godine Francusku, i ja ćemo zaokružiti čitavu tu priču. Evo, ja bih zahvalio, kažem, još jedan put županiji i županu i predsjedniku skupštine, jer stvarno imamo, ovo su projekti koji su dosta zahtjevni i bez jednog zajedničkog djelovanja i potpore koju mi dobijamo i od županije i od vlade, ne bi naprosto bilo moguće te projekte ostvariti. Još jedan put hvala. Ja znam da je malo rano, ali je li vam državni vrh potvrdio svoj dolazak, predsjednik, premijer? Znamo da je alka uze u jednu ruku i politička pozornica tih dana. Da, mislim, mi smo uvijek govorili da Sinjska alka to je jedna...